Dobrodošli na kanal Saznaj više i u ovom videu ćete sigurno saznati nešto više o novom Appleovom automobilu koji će možda izaći naredne 2017. godine. Tako zavalite su svoje sećije i uživajte u ovom klipu. Nakon kreiranja nekih od najboljih kompjutera, telefona, tableta i slično, dizajneri Apple su htjeli da malo prošire svoju pondu sa Appleovim automobilom koji je nazvan iMove. Ovo vozilo neće imati nikakve štetne gasove jer će ga pokretati elektromotor i očekivanje je da će imati neke najbolje naprave koje smo ikad vidjeli u autu. Osnovna ideja iMove-a je da se stvori Apple automobil koji će razbiti generalne ideje konvencionalnih vozila do 2020. godine. Imajući u vidu glavne karakteristike i dizajnerski jezik brenda, vozilo je inspirisano od Apple proizvoda i načina života Apple korisnika. To bi trebao biti mali gradski automobil kojeg pokreće električna struja. Trebao bi da prima oko 3 putnika u različitim konfiguracijama. Unutrašnji prostor sija sa punim touchscreen ekranom. Izvana površina je prekrivena fotohromik materijalom koji omogućava korisniku da promijeni izgled vozila koristeći dostupne prezente. Znači, može sjediti u autu i sebi birati pozadnju, na primjer more, pustinja i tako tu. Krov vozila je prekriven piramidalnim staklom sa receptorima koji koristi svjetlost za proizvodnju električne energije i punjenje elektromotora. I to bi bilo to u ovom videu što se tiče Apple automobila. Više informacija će nam vjerovatno u dogledno vrijeme otkriti Apple. I ako vam se svidio video, bacite subscribe, like i podijelite ovaj video sa svojim prijateljima. I do sljedećeg videa. Pozdrav!